izrazio zadovoljstvo i sa do sada uloženim i sa onim što će biti ulagano u ovom periodu, obzirom na ono što damo, što se da iščitati iz ovog proračuna. Osim onoga što ne možemo iščitati iz onih stavki koje se zovu kapitalne potpore i tako dalje, ne možemo biti zadovoljni i imat ćemo i dalje, očekujem, probleme, upravo iz razloga što nekoliko i djelatnosti koje determiniraju Istru, a to je i cestogradnja, znači stanje cestovne infrastrukture, gdje, kao što je rekao danas uvaženi kolega, da nemamo niti jedan metar autoceste, a plaćamo i cestarine, mostarine, imamo problema sa bolnicom, imamo problema sa željeznicom, da ne kažem, usudit ću se reći da ona čak nije, ne me shvatiti, bukvalno i sastavni dio hrvatskih željeznica, jer je fizički praktički odvojena od hrvatskih željeznica. Prema tome, sve to probleme koje imamo i svema s onim što se saučavamo, ne možemo biti optimisti da će ovaj državni proračun uvažiti te interese, pogotovo sa razine Istarske županije.